smo se vjerojatno svi u onom broju koji je moguć za ovako ružno vrijeme i obveze koje imamo. Lijepo vas molim da mi javite da li se svi čujemo. Vedran se žalio da me ne čuje. Željka me čuje. Jelena, Ilija. Ok, super. Mislim da se svi sad čujemo. Izvrsno. Zahvaljujem vam se što ste se i danas priključili našem webinaru u kojem se bavimo komunikacijskim vještinama, savjetima i trikovima iz komunikacijskih vještina. Uvijek kažem, upozoravam da to nisu trikovi kojima želimo nadigrati naše sugovornike, poznanike, prijatelje, partnere ili suradnike, nego su to vještine, odnosno savjeti kojima pokušavamo svoju komunikaciju sa ljudima oko sebe učiniti što efikasnijom i potruditi se da ona zaista i dostigne svoje ciljeve. 9. je ožujka, dan nakon dana žena. Drago mi je da smo se ovdje okupili u relativno velikom broju. Danas ćemo govoriti o komunikacijskim vještinama i to o njihovom dijelu u neverbalnoj komunikaciji. Vjerojatno i sami znate da je neverbalna komunikacija jako velik dio onoga što čujemo i vidimo, odnosno doživljavamo, percipiramo kad razgovaramo s drugim ljudima. U nekim istraživanjima čak 72% svih informacija koje mi dobijamo tokom komunikacije sa osobama oko sebe dolazi u stvari od neverbalne komunikacije i svega onoga što uključujemo u neverbalnu komunikaciju. Dakle, danas u ovih 30 minuta koncentrirat ćemo se na jedan dio neverbalne komunikacije, a to je značenje prostora u neverbalnoj komunikaciji. Ja sam to nazvala Željka je spomenula Predina, definitivno smo se složile oko toga da volimo njegov rad. Jedna od njegovih najstarijih i možda najpopularnijih pjesama je Ne mi diham dao vratnik. Govoreći upravo o tome, o želji osobe da je neko ne diše za vrat, ne kontrolira svaki trenutak, a to se upravo i metaforom iskazuje na taj način. Dihanjem za ovratnik, odnosno za vrat, je nešto što nam je, netko tko nam je preblizu, ne poštuje naš prostor, ne ostavlja nam slobode, ne ostavlja nam prostor za disanje. Za početak jedna anketica za zagrijavanje tokom razgovora. Voljela bi da mi odgovorite na svoj chat. Zaboravila sam reći, možda treba ponoviti i za kolege koji do sada još nisu bili na našim webinarima. Znači, komuniciramo na taj način da mi ili pišete na chat ili dignete ruku, nakon čega ću vam ja dodijeliti mikrofon i možete nešto reći uživo. Većina vas više voli chat, ali definitivno nemam ništa protiv toga da i porazgovaramo, da ne govorim samo ja u eter. Ok, pitanje za vas. Tokom razgovora, koliko blizu stojite prijatelju u centimetrima, poslovnom partneru ili osobnom partneru? Šta mislite o tome? Ok. Ili je izgleda taj prostor jednak? Ok, možda samo malo da probamo napraviti strukturu u ovim pitanjima. Evo ovako, Jelena, tako je. 1D, 2C, 3D. To bi voljela čuti radi toga što imamo, znači, pitanje 1, 2 i 3. Ok, Silvana kaže da to ovisi. O čemu, Silvana? Hi, Silvana, o čemu ovisi? Ok, hajmo to reći ovako. Ovo je pitanje za zagrijavanje. Pitanje kojim sam u stvari željela, a Silvana nam odgovara, da to ovisi o veličini prostorije i apsolutno se slažem.
Da, vrlo često naša blizina ljudima oko nas može ovisiti od toga koliko je velik prostor u kojem se nalazimo. Dakle, ono što sam htjela ovim pitanjima je u stvari zagrijavanje, znači usmjeravanje vaše pažnje upravo na ovo o čemu ćemo danas govoriti. Način na koji koristimo prostor i šta prostor u stvari udaljenost ili blizina neke osobe znači u našim odnosima. Hajdemo se vratiti na neverbalnu komunikaciju i reći šta je to. Ovom prostoru ćemo se vratiti, odnosno odgovorima na ova pitanja ćemo se vratiti negdje pred kraj webinara, tako da ćete dobiti poželjne, odnosno točne odgovore. Kad sam govorila o neverbalnoj komunikaciji, rekla sam da ona u stvari nosi 72% informacija koje mi primamo tokom komunikacije s drugim ljudima. A neverbalna komunikacija je dakle sve osim izrečenih riječi. Mimika lica. Savršeno dobro znate, pogotovo se to jako dobro vidi kod nekih glumaca, kod likova u crtićima, na koji način se sve naše emocije, stavovi, odnosi prema ljudima mogu izraziti mimikom lica. Možete se namrštiti, možete se nasmiješiti, možete se smijati. Recimo, jako dobro se zna da se neke stvari ne mogu lažirati koliko god to neki željeli u mimici. Naprimjer, smiješak, iskreni smiješak se penje od usta sve prema borama oko očiju i po tome se razaznaje pravi i iskreni od namještenog smiješka u kojem emocije ne sudjeluju. Pored mimike govorimo o gestama. Geste su jako izražajne, često njihova korištenje gesti ovisi o našem temperamentu, o kulturološkim razlikama, ali sasvim sigurno one nose veliku težinu, to ćete često vidjeti i kod političara. Jako velik broj njih ima ružan običaj dići prst. Mi smo to uvijek zvali ne diži prst na mene, jer je to jedna tako agresivna u stvari gesta koja pokazuje, ako ništa drugo, ono preveliku sigurnost osobe u samog sebe. Sljedeća stvar je položaj tijela. Ako pratite malo svoje položaje, ako pratite položaje ljudi oko vas kad komunicirate s njima, vidjet ćete da približavanje, naginjanje prema sugovorniku znači interes, da će često osobe koje, na primjer, stoje i govore jedna s drugom, ako su zainteresirane za razgovor, bit će direktno okrenute prema sugovorniku, a one kojima se, na primjer, žure, već je svojim položajem tijela usmjerenjem prema vratima pokazivati da su im mišli negdje drugdje. Znači, položaj tijela isto tako sudjeluje u komunikaciji i daje veliki broj informacija o tome što mislimo, na koji način sudjelujemo u komunikaciji. Sljedeće je jačina, dubina i ritam glasa. Evo, ova naša komunikacija preko webinara je u stvari u velikoj mjeri strahovito ovisi o mojem glasu, jačini moga glasa, dubini i ritmu, radi toga što se ne vidimo. Vrlo često sudionici webinara ne preuzimaju mikrofon, tako da je većina komunikacije i doživljaja načina na koji ja prenosim ono što vam želim prenijeti, ovisi u stvari o mome glasu. Nadam se da vam nije suviše monoton. Ajme, Hrvoje. Ja bi više voljela da vam je živahan onako potičući poput ovog našeg vremena danas. Ok. Hajdemo dalje. Izgled. Hvala, Hrvoje. Nažalost, svima nama koji smo odrasli u nekakvom u razmišljanju o tome da su ljudi, svi ljudi rođeni jednaki i da se neke razlike, pogotovo materijalne, ne bi trebale iskazivati u izgledu, nažalost se to u izgledu ipak vidi i jedan dio poruke koju mi prenosimo neverbalno ljudima oko nas ovisi definitivno o našem izgledu,
Dražene, hvala, ali trenutačno neću. Jednom ćemo se naći svi zajedno, evo, svi ljudi koji su toliko uporni u ovim našim webinarima i sviđa nam se način komunikacije, jednom ćemo se naći na živoj radionici, pa ćemo, vjerujem, svi dobiti puno više informacija jedni od drugima. Ali da se vratim izgledu. Znači, izgled pokazuje prije svega ono što, kako želimo sebe prezentirati pred drugima i koliko nam je stalo do tog utiska koji dajemo drugim ljudima. A isto tako izgled govori i o tome šta mislimo o prigodi, šta mislimo o svom sugovorniku i na koji način smo se pripremili za komunikaciju sa sugovornikom. I kao posljednje, recimo, spomenula bih dodir. E, dodir definitivno pokazuje i razinu intimnosti koju imamo sa određenom osobom. Definitivno nećemo dozvoliti da nas dodiruje osoba prema kojoj imamo negativnih osjećaja, prema koja nam je u potpunosti strana itd. Znači, to su sve dijelovi neverbalne komunikacije, a po obzirom na to da je ovaj naš webinar vremenski dosta ograničen, predlažem sad da prijeđemo odmah na prvi dio ovoga što sam izabrala za današnju temu, a to je prostor u neverbalnoj komunikaciji. I tu bih predložila nekoliko područja o kojima ćemo govoriti. Prvo je teritorij. Svi smo mi krvavi ispod kože. I kad malo razmislite i nakon ovog webinara, kad počnete dublje promatrati neverbalne znakove oko sebe, vidjet ćete koliko ljudi vole označavati svoj teritorij. Sljedeće je raspored sjedenja. Ovi naši webinari uglavnom su usmjereni prema ljudima koji funkcioniraju u poslovnom okruženju, odnosno korporativnom okruženju, a im je vrlo blizak taj pojam rasporeda sjedenja tokom nekih sastanaka, tokom pregovora, tokom prezentacije. I zadnje područje o kojem ćemo razgovarati danas je osobni prostor, odnosno prostor oko sebe koji doživljavamo kao osobnim i koji često branimo onako kako mislimo da ga treba braniti od ljudi koji, recimo, ulaze u područja koja smatramo da su naša osobno i da nisu primjerena za osobe sa kojima imamo rijeđi ili manje blizak kontakt. Pa, na primjer, teritorij. Danas ćemo jako puno komunicirati u fotografijama, u slikama, jer je to jednostavno najbolji način da vam pokažem šta mislim o određenim načinima korištenja prostora u našoj neverbalnoj komunikaciji. Dakle, rekli smo teritoriji. Pogledajte sad ovog muškarca u svom uredu. Kad pogledate njegov body language, znači govor tijela, vidite da je gotovo u potpunosti opušten koliko je to moguće u poslovnim uvjetima. Ruke su mu otvorene, osjeća se sigurno, zavalio se u svojoj stolici. I dio toga je definitivno, dio tog osjećaja sigurnosti proizlazi iz ovog oblika njegovog ureda. Ako primjećujete, njegova pozicija u ovom trenutku je zaštićena sa sve tri strane. S leđa, od napred i sa lijeve strane. I jedini pravac, jedini smjer iz kojeg mogu doći posjetioci, prijateljski ili neprijateljski raspoloženi, je ovaj donji kut prema iz kojeg mi u stvari gledamo. Znači, ovo je teritorij u kojem, njegov vlastiti teritorij u kojem se on osjeća potpuno sigurno i udobno. Sljedeća fotografija, kad govorimo o označavanju teritorija, koja je dosta česta u uredima, pogotovo ovako maleni ured, kao što vidite na ovoj fotografiji, je sjedanje na stolu. Time se označava vlastiti stol, time se označava prostor i kaže se, ovo je moj teritorij i tu sam ja kod kuće, sam ja na svome. Kažem, radi se o relativno maloj prostoriji, u većoj prostoriji će ljudi rijeđe sjesti na stol, radi toga što ima puno prostora u kojem se možete kretati. No, na primjer, evo sad za razmišljanje vam bacam jedan izazov. Kad bi se neko pojavio iza njenih leđa, znači iza leđa ove žene na fotografiji,
i naslonio se na vrata, ja mogu recimo sa relativnom sigurnošću pretpostaviti da bi ona to osjećala kao izazov. Radi toga što su i vrata dio njezinog ureda i njezinog teritorija. Što mislite o tome? Vedran ne vidi fotografiju. Vedrane, uopće ne vidite prezentaciju. Aha, Vedrane, niko od nas nije na kameri. Niko od nas nije na kameri. Tako da nikoga ne vidite i to je sasvim normalno. Ok, idemo dalje. Još jedna strašno zgodna. Nisam sigurna. Dražene, nisam 100% sigurna. Osim ako su tepisi u uredu toliko debeli da zaista ništa ne čuje. Ali vjerujte mi, ljudi imaju, to su vjerojatno, onako neki to zove šesto čula, ali u stvari su to naša osjetila, vjerojatno vibracije i tako dalje, čula. Ako ne bi čula, onda bi sigurno poskočila pola metra od zraka, bi ga primijetila. Ok, da, tako je. Dakle. Ok, još jedna strašno zgodna fotografija koja puno govori o našem označavanju teritorija je ova fotografija muškarca pored njegovog automobila. Pretpostavljam da sam izbor automobila govori jako puno o osobi. Znači, to je jedan snažan sportski auto koji vjerojatno zna se općenito u društvu da košta i dosta novaca. I evo, gazda tog automobila se naslonio posjednički na svoj auto i pokazuje ga. Dakle, još jedna oznaka teritorija. Recimo, kao jedan od izazova razmislite kako bi izgledalo, odnosno kako bi neko od vaših prijatelja ili poznanika reagirao kad bi se vi ovako naslonili na njegov ili njezin automobil. Probajte, bit će zanimljivo promatrati reakcije ljudi oko sebe. Pa Renata, može i to biti, ali sumnjam, kad bi se pojavio gazda automobila i pravi, recimo da on to nije, i ulovio ga kako se naginje na njegov auto, da bi došlo do oštrih riječi. Ok, i sad imam još jedno pitanje za vas. Što vi mislite o ovoj fotografiji? Voljela bi da mi kažete što mislite o prostoru, odnosno teritoriju jedne i druge osobe i o načinu na koji jedno i drugo koriste teritorij. Želi li neko mikrofon? Ilija se pita ko je šef? Ok. Šta vidite? Ja, iz ovih vaših komentara, ja u stvari vidim da puno toga interpretirate, ali pokušajte prije toga reći šta vidite, jel? Znači, bez interpretacije je li on ili ona prestrašen, ko je ovdje dominantan i tako dalje. Šta vidite? Ok. Znači, ona sjedi za svojim stolom, očito. Ona sjedi za svojim stolom, za svojim laptopom, a on je sjeo. Da, ona isto tako ima karticu u ruci, a on je sjeo na njezin stol. Ok, Jelena. Vjerojatno smeta.
Ovi malo čudni izrazi na licu su, ja mislim, zato što je fotografija malo prerađena u Photoshopu. Ali ono što sam htjela je u stvari da pokušate promatrati fotografiju, odnosno njezin prostor, prostor u koji je on ušao, sjeo je za njezin stol, odnosno na njezin stol i naginje se prema njoj. Evo, tek toliko da, recimo, nakon današnjeg webinara, ono što ja u svakom slučaju uvijek želim postići je da promatrate svijet oko sebe malo drugačijim očima, da osvijestite neke stvari. Ok? Dražen misli da on nastoji pridobiti njezinu pažnju. To je vrlo vjerojatno točno jer ona gleda u nas, a on gleda u nju. Ok, ako smo sad malo popričali o teritoriju, ja bih prešla na sljedeće područje prostora o kojem govorimo, a to je raspored sjedenja. I tu imamo jednu zgodnu fotografiju koja meni daje utisak jednog relativno dobro usklađenog tima. Sjede za okruglim stolom. Ne postoji nekakvo hijerarhijsko mjesto vođa ovog tima, očito. A reklo bi se i da su osobe relativno bliske radi toga što niko od njih ne pokazuje neke znakove nelagode zbog ove relativne osobne blizine prema drugim osobama. No. Relativno su blisko natiskani oko ovog okruglog stola. Sljedeća fotografija koju bih vam pokazala je fotografija pregovaračkog stola u demilitariziranoj zoni između Sjeverne i Južne Koreje. Za razliku od onog stola koji smo malo prije gledali, gdje su ljudi sjedili bez neke hijerarhije za okruglim stolom, jer da su imali mjesto za laktove i tako. Ovo je stol koji, na kojem su jasno označene jedna i druga strana. Pored toga što nam ovaj vojnik u začelom stola definitivno situaciju čini mračnijom i težom. A ako primjećujete detalje, na sredini stola su nekim tehničkim pomagalima, mislim da su to mikrofoni ili nešto slično tome, čak je i povučena linija između jedne i druge strane. Dakle, definitivno nije nekakav sugovarački stol, nije stol u kojem ljudi puno razmišljaju kooperativno, već nasuprotno jedno drugima. Znači, imamo sad ove osnovne dvije mogućnosti u rasporedu sjedenja. Jedna strana nasuprot drugoj, gdje ih odvaja velika površina stola. Što je veća ta površina stola, to se oni osjećaju udaljenima. A druga mogućnost je kad, na primjer, zauzmete ovaj kut od 90 stupnjeva prema drugoj osobi, možete se definitivno okrenuti prema toj osobi ako želite razgovarati, ali sasvim sigurno će ova druga pozicija biti manje konfrontirajuća kad sjednete za neke pregovore ili bilo koji običan razgovor. Znači, ukoliko želimo da raspoloženje tokom određenog razgovora bude manje konfrontirajuće, trudit ćemo se da zauzmemo ovu drugu poziciju. Ovdje još jednom kažem, govorim o poslovnom okruženju, radi toga što znamo i kad uđemo recimo u neki kafić sa prijateljem ili partnerom da možemo sjesti jedno nasuprot drugom, da pače poželjno je da bi se bolje vidjeli, ali tamo su stolovi toliko mali i blizina je toliko velika da ta situacija nije konfrontirajuća. Ok. I posljednja stvar, posljednje područje koje bi danas htjela s vama proći je osobni prostor. To smo znači dotakli ponovo onu temu iz anketice na početku našeg webinara. Pokazujem fotografiju učenika sa učiteljem negdje na području Azije. I kasnije ću spomenuti, ova blizina koja njima očito ne smeta, jako je puno kulturološki uvjetovana, radi se o velikoj gustoći stanovnika i situaciju u kojoj su oni svi naviknuti na to da vrlo često budu blizu jedni drugima. Moji nekadašnji korejski poslovni partneri to su zvali rame do ramena i odbojnik do odbojnika, znači auto do auta i tako čitave dane. Znači, jednostavno su navikli kulturološki da budu blizu jedni drugima i to im
radi toga što su naviknuti i ne smeta toliko. Drugi primjer je ulazak u osobni prostor ovog narednika, koji viče vjerojatno na novaka u vojsci. Radi se o tome da je dio ulaska u grupu, odnosno neke inicijacije u vojnoj hijerarhiji, to stoičko prihvaćanje ulaska nadređenih u tvoj osobni prostor, kad jednostavno to moraš preživjeti, dio je inicijacije i traje tako dugo dok osoba nije prihvaćena kao stari veteran u vojsci. Dakle, on ulazi u njegov osobni prostor i vrišti mu na uho, definitivno neugodna situacija, ali ona koju oni moraju prihvatiti da bi prošli taj svoj određeni put brainwashinga i svega ostalo što spada u vojnički život. Ok, i sad okvirni odgovor na vaše pitanje iz ankete, odnosno na pitanje koje sam vama postavila, vi ste mi dali odgovor. Intimni prostor u ovom našem zapadnjačkom kulturološkom krugu je nekih pola metra otprilike. Znači, na blizinu od otprilike ispruženog lakta pustit ćemo naše najintimnije djecu, najbliže rođake, partnere. Znači, osobe kojima najviše vjerujemo. To je jednostavno pitanje povjerenja i intimnosti. U osobni prostor koji je 1,20 m, znači, ajmo reći, otprilike na razini, na udaljenosti polovine naše podlaktice, pustit ćemo prijatelje, bliže suradnike, daljnje rođake, znači osobe kojima dovoljno vjerujemo da s njima možemo razgovarati, recimo na udaljenosti mača. Jako puno, u stvari, naših reakcija i našeg razmišljenja proizlazi iz te evolucijske psihologije, jer kad gledate u povijesti čovječanstva, mač je bio često sporazumijevanja do prije nekoliko treptaja oka, nekoliko stotina godina. I posljednji društveni prostor se nalazi na udaljenosti od nekakve 3 metra i tu ćemo, na toj udaljenosti ćemo komunicirati sa svim ostalima koje ranije nisam spomenula, znači kolegama koje dobro ne poznajemo, poznanicima i nepoznatim ljudima. Netko je od vas ranije spomenuo da puno toga zavisi od situacije i s tim se definitivno slažem. Pitanje je u koliko velikoj smo prostoriji, pa bi ja zato rekla da, na primjer, svi se tome i prilagođavamo radi toga što kad uđemo, na primjer, u lift i ne možemo držati svoj niti osobni niti intimni prostor, branimo se gestama poput svi gledamo u ploču sa gumbima, za katove, u pod, neki gledaju u strop, jednako tako i u tramvaju. Znači, na neki način pokazujemo ljudima oko sebe da nismo agresivni, ne buljimo u njih, nismo agresivni time što, iako smo im blizu, ne gledamo ih direktno u oči, ne predstavljamo prijetnju. I to bi bilo to otprilike za danas. Predlažem da još jednom prođemo neka opća zapažanja, kako bi ih vi lakše zapamtili i primijenili u svom životu. Kažem, primjenjivanje je općenito riječ koju kažem da bi što bolje zapažali u stvari što se dešava oko vas. Znači, ljudi su teritorijalne životinje i vole svoj prostor. Domaćini često ili domaćica imaju svoju stolicu, tako isto mislim i na domaćina uredu, primjer svoju stolicu ili svoje mjesto konferencijsko. Označavati tuđi prostor je izazov, znači sjesti na nečiji stol ako niste baš skroz prijateljski raspoloženi prema toj osobi i nemate prijateljske odnose, može biti ozbiljan izazov. Timovi obično zadržavaju jednake pozicije oko stola. Ja sam recimo imala tim sa kojim sam radila 5 godina, 2 puta smo se selili i svi smo uvijek imali iste pozicije i u novim prostorima, na primjer oko konferencijskog stola. Postoje kulturološke razlike, znači različite kulture i gustoća naseljenosti. Intimni prostor je za najbliže. Osobni prostor namijenjen našim prijateljima i rođacima, društveni prostor svima ostalim.
Neprijatelje držimo na odstojanju, tome je služeno primjer tjelesni čuvari, a kada neko uđe u naš uži krug, reakcije su obično negativne. Znači, ulazi li prijatelj u intimni krug ili poznanik u osobni krug ili u intimni krug, reagirat ćemo vrlo vjerojatno negativno. Pokušat ćemo sve što možemo da bi održali normalnu udaljenost. To se tako često dešava da ljudi u stvari plešu tango po prostoru kad jedan koji ne shvaća da ulazi nepozvan u intimni prostor trči za osobom, a druga se povlači. Evo, to je otprilike ono što sam predvidjela za današnji webinar. Isteklo nam je i vrijeme. Predložila bih vam jedan zadatak da nešto ponesemo odavde. Predlažem vam da sutra pokušate, evo Ilija ima isto tako informaciju o tome zašto je održavanje osobnog prostora bitno i za zdravlje je dobro. Znači, zadatak koji vam predlažem je da pokušate u sljedećih nekoliko dana ući u nečiji osobni prostor. Znači, osobe koje dovoljno dobro ne poznajete. Znači, osobe koje ne očekuje da ćete ući u njezin ili njegov osobni prostor. Znači, tome nikako ne predlažem da budete nasilni, nego samo pokušajte na kratko vrijeme i pratite reakciju. Ili pokušajte označiti nečiji teritorij. Dakle, isto tako kažem pažljivo. Nemojte da pročitamo za koji dan u novinama da je neko zbog toga dobio batina. Pažljivo probajte se nasloniti na nečiji stol ako ste nepozvani, vrata, nešto tako. I pratite reakciju. Učinite to na vrlo kratko vrijeme da ne bi došlo do negativnih i neželjenih reakcija. Eto, zadatak služi tu da vas malo podsjeti na ovo što smo danas radili. Pitala bi vas kakvu primjenu vidite od ovih informacija koje ste danas dobili u svom poslovnom i privatnom životu. Ok. Evo, Dubravka misle da će bolje ustaviti. Ok, Dražene. Držat ćemo vam fige da se zbilja tako nešto ne desi. Alan misli da može postići ili održati osjećaj ugodnosti održavajući ispravnu udaljenost. Slažem se, Renata. Imate li pitanja? Alane, apsolutno se slažem, ni ja to ne volim. Jako sam osjetljiva na svoj osobni prostor. Upravo zato predlažem u stvari da pokušate, da vidite kako ćete se vi pri tome osjećati i kako se drugi ljudi pri tome osjećaju, odnosno kako reagiraju. Slažem se. Slažem se, možda je tajna čak u šarmu, možda uspijete to uz neku šalu ili nešto. Ali pratite, mislim, to su strašno zanimljive situacije ako ljudi oko vas ne znaju što raditi. Jako dobro možete vidjeti njihovu reakciju. Ok. Dakle, imate li još nekakvih pitanja? Ako nema pitanja, hvala Ilija. Dražene, neću seksizma u moju butigu. Zašto ne šef, ako već o tome govorim. Ok, zahvaljujem vam se svima. Imate li još nekakvih pitanja, slobodno ih sad postavite. Ja ću biti ovdje još nekoliko minuta. Hoću, Igore, definitivno, ako moja ispričnica vrijedi, hoću.
Dakle, ako imate još nekakvih pitanja, slobodno ih ovdje postavite. Bilo mi je zaista zadovoljstvo, bilo je jako zanimljivo danas. Ilija, mislim da ne, ali molim vas obratite se na info Kognita i vidjet ćete, dogovorite s njima što se može učiniti sa snimkom, odnosno možete se uključiti vjerojatno i na neke druge webinare. Lijep pozdrav Dubravka, kažem još jedno, za tehnička pitanja i prijave javite se Kogniti, za pitanja o samom sadržaju možete se javiti meni na ove kontakte. A za sljedeći utorak najavljujem temu asertivnosti. Hvala vam svima. Lijep pozdrav i uživajte, naravno još jednom kažem, uživajte u životu, uživajte u ovom vjetru koji puše iznad Zagreba, nadam se da će puhati sav smog i da ćemo čisti i u čistom zraku dočekati proljeće. Lijepi pozdrav!